i civila, žena i djece. Veliki je broj ljudi još uvijek neutvrđen, pogubljen je u masovnim likvidacijama kod Teznoga, u Kočevskom rogu ili su pak živi zakopani u Barbarinu rovu. Likvidacije su se nastavile i na mnogo manjih stratišta diljem bivše države tijekom maševa smrti. Maclička šuma samo je jedan od točaka Hrvatskog križnog puta. Ovdje je, prema izjavama svjedoka, stradalo više od 10.000 žrtava. Više od 130 jama koje još uvijek nije istraženo. Ovdje je u noći s 4. na 5. lipnja 1000...